A opasan pješački prelaz u ulici 13. jula u Podgorici. Koliko su zapravo pješaci bezbjedni, provjerava u nastavku naša Nina. Nina, želim ti dobro jutro. Kakva je situacija trenutno? Dobro jutro, Mileva. Dobro jutro svim našim gledalcima. Pa evo i vidjet ćete upravo, dakle, pješaci čekaju da ih neko propusti. Velika je već gužva u ovim ranim jutarnjim satima. Žuri se na posao, žuri se u školu. Tu su u blizini škola i vrtić, a pojedine ulice nije nam jasno da li su jednosmjerne ili dvosmjerne i to također dovodi do zabune. Iz sekretarijata za saobraćaj su kazali da će putevi narednih dana proširiti asfaltnu platformu po sredini ove ulice, odnosno ovog pješačkog prelaza, ponovo iscrtati pješački prelaz, a ispred ofarbati trouglove koji će upozoravati vozače. Također, pored toga, kažu da će biti postavljena i vertikalna signalizacija. Je li to pravo rješenje, koja pravila se ovdje moraju poštovati i zašto dolazi do kolapse saobraćenog, koliko su pješaci bezbjedni. Mi ovoga jutra razgovaramo i sa saobraćenim vještakom Igorom Radojevićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste izdvojili vrijeme za Boje jutra i evo vidimo kakva je situacija gotovo svakodnevno. Ovdje se dolazi do gužve, pješaci imaju prvenstvo prolaza, ali često moraju da čekaju. Koliko je ovaj pješački prelaz ovdje bezbjedan? Pa pješački prelaz i nije baš potpuno bezbjedan iz razloga uključivanja ovih bočnih ulica na samom pješačkom prelazu. Nerijetko u zadnje vrijeme imamo vrlo često obaranje pješaka na ovom pješačkom prelazu, doduše sa ne teškim posljedicama, ali svakako zbog konfuzije koja se stvara pri uključivanju vozila iz bočnih ulica i pješaka koji imaju prednost na pješačkom prelazu, dolazi do neke neusaglašenosti pri propuštanju vozila i samih pješaka i dolazi do obaranja. Ovakva situacija je vrlo konfliktna i zahtijeva veću pažnju. Kako ste i najavili, sama ta radnja sekretarijata koji su prepoznali ovaj problem, da prošire platformu, možda malo da je izmjeste od same raskrsnice dolje prema sudu, prema semaforima, možda bi to dodatno smanjilo tu konfuziju koja se događa pri uključivanju i apsolutno vertikalna signalizacija obilježiti da se nailazi na pješački prelaz i ograničenje brzine smanjiti na 30 kao što to ima na bulevaru prema Tološima, znači na svaki pješački prelaz i vertikalna signalizacija na ilazak na pješački prelaz i smanjenje brzine obavezno. Kakva je trenutno sada ova raskrsnica? Evo da napomenemo da je ona ulica preko puta koja se nalazi, upravo je i mogu naši gledaoci vidjeti, ona je jednosmjerna, ali uporno se ide u dva smjera. Pa da, naravno, poštovanje saobraćajne signalizacije je jedno od preduslova bezbjedne vožnje. Ovdje kada ne poštujemo signalizaciju dolazi do konfuzija. Međutim, vozačima je ostavljeno uključenje preko trotoara. Ovaj spušteni trotoar je vjerovatno način da se iz naselja vozila uključuju na ovaj dio puta. Samo uključenje, kao što možete vidjeti ispred i na samom pješačkom prelazu, i to je potpuno neprihvatljivo s aspekta bezbjednosti. Dakle, jedno od rješenja je sigurno izmjestiti pješački prelaz prema semaforima i povećati platformu i apsolutno poštovati vertikalnu signalizaciju, a pred svim vozačima da poštuju vertikalnu signalizaciju. Pojedini građani koji žive u ovom naselju i u blizini i svakodnevno idu do škole i do vrtića i do posla kažu da bi možda dobro rješenje ovdje bio semafor. Koliko je to izvodljivo? Da li bi on dao željene rezultate? Semafor bi sigurno dao bolje rezultate i to možda prvenstveno samo pješački semafor ovdje. Međutim, sama blizina semafora prema sudu i drugog kružnog toka gdje već ima pješački prelaz, to ne bi dozvolila jer bi se smanjio saobraćajni tok, to je definitivno. Tako da ovdje po mom mišljenju treba razmotriti mogućnost potpunog isključenja mogućnosti da se uključuje sa ove strane, gdje je jednosmjerna ulica, da se tu vozila ne mogu uopšte uključivati i malo izmjestiti pješački prelaz, ne previše, iz raskrsnice same, da bi vozila koja se uključuju mogla nesmetano da se uključuje i da pješaci nisu apsolutno nezaštićeni u tim slučajima. Koje to još mjesto prepoznajte u glavnom gradu da su također kritično upravo kada je riječ o bezbijednosti? Pa imali smo gore u bulevaru Josipa Broza kod Marketa Voli je taj prelaz. Ovdje prvenstveno govorimo o pješacima, jer pješački prelazi na bulevarima su jako nebezbijedni. Primijetio sam da
na tom bulevaru kod samog prelaza, pješačkog prelaza kod Marketa Voli je vrlo velika frekvencija saobraćaja, uključivanje iz ulice Zmajovine i vrlo često pješaci ne budu primijećeni i nemaju prednost koja im je data na samom pješačkom prelazu. Dakle, to su mjesta, bulevari su uglavnom mjesta gdje su frekventni saobraćaj, saobraćajna frekvencija gdje je velika, gdje su pješači zaštićeni i gdje se stvaraju gužve i konfuzije kome ustupa prvenstvo saobraćaja. Hvala vam najljepše što ste izdvojili vrijeme za Bojutra i bit će prilike ponovno da razgovaramo. Hvala vam.